Zahvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji Laudato televizije. Dobrodošli u posljednju sezonsku emisiju In Familia Dei. S nama je danas bračni par Magdalena i Jakov Pleše. Dobro nam došli. Hvala. Vi ste naši gosti danas jer smo htjeli porazgovarati o evangelizaciji vas kao mlade obitelji. Naime, posljednje vrijeme pape ovog 20. i 21. stoljeća mnogo su govorili o tome da treba izaći u svijet i svjedočiti svoju vjeru javno, a vi ste to zaista uzeli za ozbiljno i to kao bračni par, svjedočeći preko društvenih mreža, ali isto tako svojim životom. Pa krenut ćemo zapravo od ovoga što sam sada spomenula, od vašeg svjedočanstva vjere, prvo onog bračnog i obiteljskog, a onda ćemo krenuti na ovo mrežno. Magdalena, kako ste se ti i Jakov upoznali? Pa evo, mi smo se upoznali u župnoj zajednici mladih. Ja sam kao studentica došla u naselje i onda sam krenula zapravo na tu misu mladih navečer koja je bila. I trebalo mi je zapravo negdje 2 godine da se uključim u tu zajednicu mladih. I tako smo se mi zapravo dosta dugo poznavali ovako više izviđenja. I onda zapravo se župnik promijenio, došao je drugi župnik i nekako je zajednica bila pred raspadom, trebala je doći nova generacija. Ja sam se počela družiti sa jednom novom djevojkom koja je došla u zajednicu i kako se više nismo baš previše nalazili u crkvi, počeli smo tako ići na kave i onda smo se zapravo nas dvije družile sa Jakovom i njegovim bratom Ivanom. I evo danas mi je ta prijateljica, ona je kuma našem sinu Josipu. I ona se oženila isto tako za Jakovljevog brata Ivana. Mi smo se zapravo nekako tako počeli intenzivnije družiti zahvaljujući dnevnim svetim misama. Ja sam išla na mise Zornice i onda sam nastavila i kasnije isto tako ići na dnevne mise. Jakov isto. I onda smo jednostavno tako na kavama se počeli družiti, razgovarati i tako je to eto, jednostavno krenulo. Jakov, vi ste zapravo imali dosta slične ciljeve kao i vaša supruga. U to vrijeme jeste li molili za buduću suprugu? Pa molio sam za buduću suprugu od svoje 18. godine zapravo, jer tata je uvijek govorio za vrijeme molitve na večer da se moramo moliti za svojeg budućeg bračnog druga, jer nikad ne znamo s kim ćemo završiti to. Stvarno trebamo predati Bogu u ruke i dopustiti njemu da to sve vodi. Tako da sam se ja tih nekih 7-8 godina molio za svoju buduću suprugu, ali to su bile one male strelovite molitvice, svakodnevne molitvice, ali intenzivnije sam počeo zapravo moliti za svoju suprugu tek kada sam se obratio. Kada sam stvarno htio upoznat svoju buduću suprugu, kad sam htio vidjeti tko je ta osoba. Je li stvarno Bog odredio neku osobu za mene ili me možda zove u svećeništvo. Tako da sam onda počeo moliti devetnicu svetom Josipu, ali nevjerojatno što je se Magdalena u isto vrijeme počela moliti majci Mariji devetnicu za svog budućeg bračnog druga. Tako da to je evo jedno malo čudo, svjedočanstvo, da smo se u isto vrijeme bez ikakvog dogovora, bez ikakve komunikacije zapravo počeli moliti jedno za drugo, malo intenzivnije. Znači sve ta obitelj je intervenirala. Je, ženska strana za ženski dio obitelji. Magdalena, kako je teklo to kod vas? Je li kod vas prethodilo obraćenje? Da, isto tako. To je kod mene zapravo bilo u više faza. Najprije, ne znam, došla mi je najbolja prijateljica i ona je išla na kateheze Don Damira Stojića, konkretno baš ovu teologiju tijela i ona mi je rekla ima tu nešto. Ja sam znala da ona razmišlja slično kao i ja, da zapravo mladi ne trebaju živjeti u predbračnu čistoću i tako. I onda sam ja zapravo to išla istraživati, slušati. Mislila sam kako ona kaže ima tu nešto, a misli isto kao i ja. Idem ja to istražiti. Onda sam ja krenula čitati knjige, gledati na YouTube-u razne videe i poslušala sam isto kateheze Don Damira Stojića. I onda sam se dogovorila s Bogom lijepo, dobro, znači ja ću tako živjeti, a ti meni nađi muža. Jer mislila sam nemam što izgubiti, ne znam zapravo ni što propuštam. Pa eto, ako je to za viši cilj, vjerujem da će onda tako i biti. I onda nakon toga, znači živjela sam tako s tim ciljem kad sam upoznavala dečke, uvijek mi je to bilo nekako jedno od prvih pitanja, ispipavanje terena, kako taj drugi dečko diše i tako. I tu sam nailazila na dosta odbijanja.
I onda nakon toga sam otišla na jednu ispovijed i nakon te ispovijedi sam doživjela nešto kao Boži glas u srcu. Znači, Bog me pitao ili ćeš stvarno biti katolkinja i živjeti tako ili ćeš reći da Boga nema, da On nije važan i okrenuti se skroz drugom načinu života, onako kako sam živjela preko tjedna. I onda sam zapravo onako rekla pa da, ja stvarno moram se odlučiti za Boga jer sam imala prije, znači kad sam molila onako dječji, nekakve te već uslišane molitve. Ja sam znala da Bog postoji baš zbog tih uslišanih molitvi. I onda sam rekla u redu, evo ja sad se odlučujem za tebe Isuse, tvoja sam, neka bude kako ti želiš. I onda sam jednostavno krenula na te dnevne mise, na redovite ispovjedi. Prije sam uvijek mislila da samo bakice idem na dnevne mise. Bilo mi je čak i neugodno u našu župu u naselju ići uopće na misu. Mislila sam, reći župnik, da nisam normalna. pa sam onda, kako sam tako išla i na faks i to, onda sam išla u grad na mise. Krenula sam se redovito jednomjesečno ispovijedati, počela sam čitati Sveto pismo, čitati knjige duhovne tematike. To mi je baš onako, ne znam, srce mi je gorilo za Boga zapravo. Mm-hmm. To je bilo, kako bih rekla, to pravo obraćenje. I onda nakon toga, kad smo već bili u vezi, išli smo zajedno u jedne duhovne vježbe u šutnji i tu sam iskusila baš Božju ljubav koja mi je baš nedostajala. Nikad nisam prije imala to iskustvo Božje ljubavi i baš sam to doživjela onako kao da plivam u jednom moru u oceanu Božje ljubavi. Mm-hmm. Da, ne pravi dodir koji daje žare zapravo za svakodnevni život. Jakove, kako je to bilo prije vašeg obraćenja? Kakav je bio život u vašoj obitelji? Jeste li nešto iz svoje obitelji što je bilo dobro uspjeli prenijeti u ovu obitelj koju danas imate, koju ste zasnovali sa Magdalenom? Pa s obzirom da su moji roditelji doživjeli obraćenje kod profesora Ivančića, doživjeli su susret sa živim Bogom ili dodir ljubavi, kako kaže Magdalena, počeli su svaki dan moliti sa nama djecom. Znači, nije se išlo nikada spavati prije molitve. Ta molitva je znala trajati ponekad i malo duže, čak i sat vremena, ali to je više bilo druženje, pa nakon toga molitva. Tako da je to zapravo jako dobro došlo s obzirom da nas je bilo puno i da smo bili raštrkani kroz dan ovako po gradu i po kući. Odnosno, neki su išli u školu, neki su išli na fakultet, velika razlika između najstarijeg i najmlađeg djeteta. Tako da je to bilo super vrijeme zapravo za zbližavanje obitelji. Mm-hmm. To je stvarno bilo predivno iskustvo, makar u tom trenutku nama se nije dalo moliti, nije nam se dalo ni družiti, ali svaki put nakon molitve smo se osjećali i sretni i zadovoljni što se molimo. Mm-hmm. Tako da to sam si nekako zacrtao, to želim ostvariti sa svojom obitelji. I dobro, moj život zapravo prije obraćanja nije bio, kako bih rekao, nije bio nešto sada toliko nevjernički, odnosno da sam sad, ne znam, radio neke stvari koje nisu bile u skladu previše sa vjerom. Išao sam svake nedjelje na misu, ali nisam shvaćao zašto bi ja trebao ići na misu. Čak sam jedanput mami rekao, pa mama, zašto ja trebam ići na misu? Svi moji prijatelji ne idu na misu. To sam rekao nakon 8. razreda, kad mladi odu iz crkve. Da, kad je onaj bunt. Da, ali jednostavno, s obzirom da je cijela obitelj živjela vjernički, svi su nekako, kako bih rekao, me gurali naprijed, odnosno svi smo zajedno jedni druge gurali naprijed, jer smo, kako bih rekao, svi smo živjeli u skladu sa tom molitvom koju su svaki dan mama i tata nama navještali. Svaki dan su nam čitali Bibliju, svaki dan smo ili molili deseticu krunice ili cijelu krunicu ili neku devetnicu, na primjer, Duhu Svetome i tako. Znači, te sve molitve su imale neki dublji smisao koji mi nismo tada razumjeli. Jer smo svi zapravo, barem i djeca, živjeli tradicionalno. Živjeli smo na vjeri svojih roditelja. Da. Da, i tek kada smo zapravo doživjeli, odnosno kada sam ja doživio susret sa živim Bogom, odnosno kada sam otišao u Ignacijeve duhovne vježbe sa 23 godine, tek tada sam shvatio što zapravo je molitva, što je zapravo snaga te molitve, što je zapravo snaga razgovora sa Bogom, što zapravo to znači. I da stvarno možemo razgovarati s njim. I tada sam zapravo i donio te odluke da ja želim živjeti čistoću, makar i prije nisam živio nečisto, ali sam u tom trenutku zapravo
to odlučio. Odlučio sam da želim ženu koja je isto u skladu sa vjerom, odnosno želim ženu koja isto takve stvari prihvaća kako je ja prihvaćam. I takvu ženu sam i izmolio na kraju krajeva. Magdalena je isto u brak donijela nešto jako vrijedno, a to je molitva krunice. Tako je, da. Ja sam isto iz tradicionalne katoličke obitelji i mi kod kuće zapravo nikad nismo zajednički molili. Znači, poštivala se nedjelja, prekrižice prije jela, pomolit se, ne znam, zajedno za Božić prije večere. Znači, sve ono tradicionalno. No, sjećam se ipak da sam s bakom išla negdje, ne znam, prije prve pričice, znači drugi, treći razred, išla sam s bakom tako na dnevnu svetu misu, ne znam, čitala sam u crkvi i onda sam u to vrijeme s bakom i molila krunicu zajedno. To mi je baš onako neka toplina uvijek ju osjetim kad za toga sjetim. I naravno prestala sam vrlo brzo moliti sad sama tu krunicu, ono, u srednjoj školi, na faksu uopće ne. I onda sam zapravo tu krunicu počela moliti nakon što sam pogledala jedan video, jedno svjedočanstvo na YouTube-u od jedne djevojke iz Amerike koja je tako navještala evanđelje, ona je katolkinja. I ona je rekla da je sebi izmolila budućeg muža baš preko konkretno devetnice, kraljici krunice. I onda sam ja mislila, to jes, sad ću ja to moliti i sigurno ću ja naći muža. I stvarno sam počela moliti i to je zapravo, ta devetnica nije 9 dana, nego 3 puta 9. Znači 27 dana za molbu i 27 dana u zahvalu, odmah nakon toga, bez obzira je li molba uslišana ili ne, odnosno je li mi to znamo ili ne. Dakle, da. Naravno, ja prije toga nisam dugo molila krunicu, trebala sam se toga prisjetiti. Prvo sam proguglala je li uopće ima kod nas zakupiti ta knjižica s tom devetnicom. I onda kad sam vidjela da ima, onda sam opet pomislila to je sigurno znak nekakav. I onda da, eto, ne budem baš toliko sad sebična. Ja ću prvo izmoliti tu devetnicu za jednu prijateljicu njoj za posao, kao da isprobam je li to uopće radi ili ne. Naravno, prijateljica nije tad odmah to bilo posao, nego nekih pol godine kasnije. Ali odmah nakon toga sam počela moliti za muža i rekla sam, evo Bože, ne znam. Razmišljala sam ja isto o tome, sam možda za časnu sestru ili nisam. Već sam imala neki svoj plan u glavi. I točno nakon, kad sam izmolila taj dio za molbu, tad me jako pitao je li može biti nešto više osim prijateljstva između nas. Ja uopće nisam to povezala s tom devetnicom, ja sam nju molila. Ja sam očekivala sad će, ne znam, pas neba neki dečko i Bog će mi reći to je taj. Uopće nisam primjećivala baš previše jako. Nakon što me pitao, onda sam si malo prevrtila film u glavi. Onda sam rekla, pa da, po mojim postupcima rekla bih da mi se taj dečko ipak sviđa. Da. I naravno, onda kako sam išla redovito i na ispovjed kod patera Ramosa, onda mi on rekao, pa dobro razmisli, daj si vremena, družite se bez veze, bez hodanja i tako. I eto, onda jednostavno u tih nekih mjesec dana samo druženja donijeli smo odluku, evo, da ćemo biti dečko i cura. Mm-hmm. Jakove, kako ste vi prepoznali da je ona ta? Jer ipak upoznavanje je nešto različito od prepoznavanja i to je veliki korak prohodati s nekim kad znaš da si donio tu odluku za predbračnu čistoću. I kad odgovorno želiš istupiti u brak. Naravno. Da, taj period života baš nije bio lagan jer kako sam ušao te duhovne vježbe, imao sam osjećaj kao da Bog mora sve krivo zarasle kosti, duhovne kosti, ponovo potrgati i namjestiti. Tako da, teško mi je bilo zapravo Magdalenu prepoznati. Mora i to Bog isto slomi zapravo u meni, to nešto u srcu, što je zapravo suvila neka moja kriva očekivanja. Ali to je bilo uspješno s obzirom da sam molio devetnicu Svetom Josipu. Baš kada sam počeo moliti tu devetnicu, vjerovao sam da će mi Bog, ako je ikako moguće, odnosno ako mi želi dati ženu, da će mi ju dati preko te devetnice Svetom Josipu. I baš kroz tu devetnicu Bog kao da je nešto prelomio u mom srcu, da sam ja rekao, Bože, pak treba bit će i Magdalena. Mm-hmm. Jer imao sam krivo razmišljanje o njoj.
to mi je, imao sam krivu sliku zapravo njoj, jer ona je bila dosta povučena. Bila je jako povučena osoba, čak sam rekao jednom trenutku, pa ti ako ćeš biti tako povučena, nikad si nećeš muža naći. To je onako malo smiješno. Ali eto, Bog je uspio to nešto rastrgati u meni, da ta stara slika te osobe jednostavno otiđe od mene, odnosno da se rastopi i da dobijem tu pravu sliku zapravo Magdalene kako ona je. Mm-hmm. Eto, tako da to je tako bilo. Da. Financijski, kao i svi drugi mladi parovi koji su ovdje zapravo došli svjedočiti, nije vam bilo bajno stupiti u brak, zapravo možda i ludost za neke svjetovne ljude bez nekakvih primanja velikih, bez stanova, auta, kuća koje ste možda zamislili. Kako ste Jakove Magdaleni priuštili vjenčani prsten, odnosno zaručnički? Pa, poznao sam jednog zlatara, poznao sam ga na svećeničkom tjednu, odnosno ili je svećenički, ja mislim da je. Da, je svećenički tjedan. Gore na Šalati, koji se održava krajem prvog mjeseca. Kako smo imali štand, odnosno kako sam radio u svojoj firmi, odnosno u firmi mojih roditelja. Snimali smo CD od profesora Jončića. Tako smo imali gore štand i gore sam, pored tog štanda, upoznao tog zlatara. I on je pokazivao svoje radove i to sve. Ja sam bio zaljubljen, to me i zanimalo i nije me zanimalo. To što mi pokazuje. Ali sam ga u jednom trenutku pitao, vi znate raditi prstenje? On je rekao, pa znam raditi, nije to nikakav problem. Znam ti i ručno raditi, možeš mi ti ako želiš i nacrtati prsten, pa ću ga tako ga napraviti. Ja sam volio crtati, tako da sam išao mu nešto skicirati, to sam skicirao i on je napravio takav prsten, ali ja sam rekao, ja vam nemam ama baš ništa novaca, s obzirom da sam studirao i da sam morao plaćati fakultet, to je privatni fakultet bio, ostalo mi je par sto kuna mjesečno, to je bilo za kartu do fakulteta. To mogu jedno platiti kad uđem u brak s njom ili na neki drugi način. On je rekao da može da mu mogu napraviti internet stranicu ako želim za taj prsten. Tako da zapravo sam dobio taj prsten na poklon za svoju ženu. Jako sam zahvalan tom, ali bio sam nekako slobodan od toga svega. Znao sam da će se Bog pobrinuti za to. Ako smo nas dvoje jedno za drugo, Bog će naći načina i da ja otplatim taj prsten, da otplatim i svatove i da otplatim sve što zapravo je pred nama. I tu mi je dao neku slobodu da znam da smijem biti dužan drugima. Naravno, ne smijem sada ulaziti u neke dugove koji nisu razumni, ali da smijem biti dužan i da smijem jednostavno se pouzdati u njega da će on sve to riješiti. Da, ta neopterećenost o novcu zaista evo, kroz cijelu ovu sezonu donosi svjedočanstva i to snažna o velikim plodovima i slobodi od novca i za budući za bračni život. Odnosno, sada ste i roditelji sinčića, Josipa, je li tako? Tako, da. Josip ima koliko? Josip evo, ima 2 godine. Uh-huh. Znači, on je, vjerojatno ste sada tek počeli oživjeti taj odgoj u vjeri i nove izazove majčinstva i očinstva i to je sigurno izazov za vas kao bračni par. Međutim, nije sve u braku, evo, kao ni u životu, što kažemo, cvjetići i leptirići, nego evo, i proživjeli ste jedno iskušenje veliko u vidu smrti djeteta, je li tako, kroz spontani pobačaj. Magdalena, tako. Jako malo žena zapravo razgovara o tome. Kako je bilo vaše iskustvo? Nakon što je Josip imao 1 godinu, ja sam ostala tu negdje trudna ponovno i baš sam silno željela to dijete. Bila sam jako sretna što smo tako brzo ostali ponovno trudni. I zapravo to je bio moj nekakav plan, mala razlika između djece. Ali evo, Bog je pokazao da su njegovi planovi drugačiji, da naše misli nisu njegove misli i da je to, da on želi nekako drugačije nas odgojiti zapravo. Evo, bebica je imala negdje 10 tjedana kad je prestalo kucati srce i ubrzo nakon toga sam imala spontani pobačaj. To zapravo se nekako i u toj svojoj nevolji odigralo dobro za nas. Ja nisam željela ići na kiretažu. I molili smo se da tijelo zapravo odradi svoje i tako je doista i bilo. Čim smo doznali da bebi više srce ne kuca, otišli smo na bolesničko pomazanje i doista smo doživjeli tu neku brigu i ljubav crkve.
Isto tako smo to ljeto zapravo završili i još jedan bračni tečaj. I znali smo da naši voditelji, Ivana i Daniel, koji su u zajednici Kristofori, oni isto tako da mole za ljude, pa smo isto ih zamolili za molitvu za nas kao bračni par da se zaliječe te rane tog gubitka. I baš kroz sve te načine, zapravo sam, kroz cijeli taj doživljaj osjetila sam tu ljubav majke crkve za djecu zapravo koja su potrebna. Da, isto tako silno nam je bilo važno, odnosno meni je kao majci bilo važno da nekako to tijelo bebice i sahranimo. I evo, i to isto nekako je Bog posložio da se to dogodi. Zapravo i u tome svemu toj boli, ja sam kao prava štreberica išla čitati, tražiti po internetu na našim katoličkim portalima što u tom slučaju žene rade, kako su njihova iskustva, i pročitala sam tako na portalu Žena Vrsna jedan tekst gdje je majka opisala kako je žao što je tijelo tog djeteta otišlo u kanalizaciju, kako je poslije toga osjećala krivnju što nije mogla doći do tog tijela. I onda smo se mi nekako dogovorili što ćemo napraviti kad ja osjetim da kreće taj spontani pobačaj, i doista uspjeli smo to tijelo bebice dostojno sahraniti. Ja kad sam vidjela, znači, da je to stvarno dijete, da ima sve, jeli, kao i dijete kad se rodi, ja sam zahvaljivala Bogu što je zapravo to tako posložio, da ćemo mi doista to moći učiniti, da ćemo moći sahraniti to malo tjelešce. I evo, to je... Rekli ste mi da kad ste razgovarali s drugim majkama da niste bili ni svjesni koliko je majki još to proživjelo, a da zapravo o tome ne govori. Tako je, da. Mi smo dosta rano zapravo rekli za tu trudnoću, jer se ja nisam vraćala na posao, nego sam samo produžila bolovanje, i onda smo jednostavno morali reći jeli, obitelji to. I onda smo nakon toga isto tako osjetili tu ljubav naše obitelji. Evo, Jakovljeva obitelj je dosta velika, znači sa svih strana, i od moje strane obitelji, šire rodbine, isto tako i njegove, doživjeli smo baš veliku podršku. I nisam doživjela nekakvo sažaljenje, nego baš ljubav i toplinu. I onda su zapravo ta rodbina počela se otvarati i govorili su, znaš, ovaj ti je to isto doživio, onaj ti je doživio. Čak i neke prijateljice su prema tim mojim, što sam pisala, znači, na Instagramu ispod slika, su mi se javljale, znači, porukama privatno, i onda su pitale je li se nešto događa. Iako nisu znale uopće da sam bila trudna, i onda su podijelili isto tako svoje iskustvo sa mnom. Zato sam zapravo ja isto odlučila, evo, da ću govoriti tako otvorenije malo o tome, ne preintimno naravno, ali da doista crkva pruža podršku u svakom vidu obiteljima koje tako nešto dožive i prožive. Sigurno. Uvijek ljudi misle, i crkva je tako inzistira na tome, da život počinje od začeća i tu je njen kraj, ali zapravo crkva i povija nekako rane i pomaže, i zajednica, to su i sakramenti koji zasigurno, evo, jačaju čovjekovu dušu, a time sigurno i tijelo. Tako da naša svijest da ste vi, evo, majka dvoje djece, bilo to drugo dijete ovdje sa nama ili ne, je nešto što u društvu isto treba učvrstiti, jer i među nama katolicima nekad, evo, promakne to da je svako dijete, kad je začeto, jedna nova duša, i da ga treba kao tako vrednovati, spominjati i cijeniti. Jakove, koja je bila vaša uloga u tome trenutku? Sigurno nije bilo lako biti otac i u tom trenutku biti toliko bespomoćan, a opet na jedan način treba pružiti potporu i ljubav svoje supruzi u tim trenucima. Pa da, u tom trenutku sam zapravo ja završavao diplomski rad. Tako da vidimo i u tome isto prst Božji, da nam je dao zapravo da završimo jednu etapu života. Jer ako muškarac nije, ako ja nisam završio svoju etapu života, nije cijela moja obitelj završila tu etapu. Tako da taman kada sam ja završio taj diplomski, taman sam ga trebao predati, evo, dogodilo se to. Taman sam bio i kod profesora. Bio sam kod profesora da mu predam svoj rad na pregled. Magdalena me zove, evo, imam trudove, odnosno kontrakcije, ili kako se da, to zove? Kontrakcija, da. Tako da u tom trenutku, nažalost, nisam mogao biti tamo.
Ali u svim ostalim tim trenucima sam zapravo bio ta neka tiha podrška. Nisam ju htio nikako, kako bih rekao, tjerati da mora osjećati nešto što jednostavno ne može osjećati. Da mora osjećati ljubav Božju, da se mora osjećati prihvaćeno, da mora osjećati zahvalnost za to dijete, da mora biti sretna što je to dijete u nebu. Jednostavno, shvatio sam da joj nije još vrijeme za to. Jednostavno, moram biti tu, moliti za nju i gledati što mogu učiniti kako bi njoj bilo bolje. Što učiniti kako bi on njoj ulakšao tu etapu života, kako bi joj olakšao to je taj gubitak djeteta. Jer ipak se majka poveže sa tim djetetom više nego otac. Koliko god mi to htjeli. Naravno, mi smo svaku večer molili za to dijete, polagali smo ruke na trbuh, pričali tom djetetu. Ali svejedno, majka je majka. To dijete živjelo tih 10 tjedana pod majčinim srcem. I jednostavno treba shvatiti tu ozbiljnost zapravo gubitka tog života i tu rupu, odnosno tu prazninu koja majka osjeća. Da to ne može samo tako se zacijeliti. Da to treba jednostavno doći u Božja ruka i zacijeliti to. Da, jako bi je stvarno bio mi je velika podrška u tim trenucima. On je sve u biti organizirao, preuzeo je baš pravu inicijativu što ćemo učiniti, u kojem trenutku, i osjećala sam se dosta neopterećeno. Znači, on je zvao na telefon, ako je trebalo nekoga zvati, on se brinuo za Josipa, koji naravno nije shvaćao ništa što se tada događalo. Isto tako, krstili smo to dijete u duhu, dali misu za to dijete, isto tako ima i svoje duhovne kumove. I tako da, evo, stvarno se jako u tim trenucima pobrinuo baš za sve. Da, i to je jako važno za bračno zajedništvo, jer nekako u tim trenucima ili se brakovi lome ili se jačaju. Mm. Osim toga, evo, vi ste prošli jedan tečaj isto tako komunikacije i jeste li na njemu nešto saznali više o toj povezanosti bračnih drugova i koje su vaše spoznaje? Pa evo, kao što sam već rekla, ja sam prava štreberica, pa uvijek i prije braka sam čitala te knjige o muško-ženskim odnosima, o braku i tako. Sve zapravo sa tim kršćanskim predznakom. I tako kad je izašla knjiga Ljubav i poštovanje, odmah sam ju zgrabila, jako vas sam tražila da to kupi, da to moramo imati. Njega sam tjerala da to čita, pa sam onda rekla, ajde ti samo pročitaj taj dio koji je za muškarce, ja ću sve pročitati. I onda kad smo doznali da će biti i tečevi u malim skupinama, onda sam isto rekla da to moramo ići. Ne znam kad ćemo kasnije imati prilike, organizirat ćemo čuvanje Josipa nekako i tako. I onda je to bilo neko vrijeme samo za nas. Ja sam baš uživala nakon godinu dana doma sama s djecicom. Baš mi se išlo sad negdje. Niste vremena za sebe isto. Tako je, da, malo smo se onda podružili. I zapravo sam kroz i tu knjigu i kroz taj tečaj prihvatila da su muškarci i žene različiti. Baš mi je to bilo nekako prije braka teško prihvatiti. Imala sam taj film u glavi, ja sam žena, mogu sve što želim, ja sam jednaka kao i muškarci. Mislim, to se danas djeci na sve načine zapravo nekako ih se puni tim razmišljanjima. Tako sam ja bila puna tih nekih ideja kako smo mi ravnopravni. I onda sam u braku shvatila zapravo da on ima svoju ulogu, ja imam svoju. I to mi je baš bilo teško za prihvatiti. Puno mi je pomogao taj tečaj zapravo na način da ja razmišljam da sve što činim svome suprugu, da činim zapravo Isusu. Ako ne poštujem svog supruga, ne poštujem niti Isusa. Isto tako i obrnuto. Ne znam, doznala sam zapravo da je muškarcima više potrebno poštovanje. To uopće nisam shvaćala, zato što se danas u društvu muškarci omalovažavaju. Ne znam, od filmova, televizijskih, ne znam, serija, čisto razgovora između žena nekakvog, uvijek je to nekakvo prisutno omalovažavanje muškaraca. I onda sam shvatila zapravo da ja puno toga činim što ne iskazuje poštovanje mom suprugu. I evo, to mi je baš bilo onako nekako prosvjetljujuće i još uvijek imam puno za raditi na tom području. Vjerojatno nikad neću biti ona žena vrsna, ali ono, trudimo se, to jedno drugo podupiramo
u tome kažemo, vidiš, ovo puno mi znači, to što si rekao, što si napravio, i jako meni i ja njemu, pa se nekako i u tome podupiremo. Bude i onih trenutaka kad mi jako kaže, sad mi uopće ne pokazuješ poštovanje, ili kad ja kažem, znaš, sad mi je baš potrebna ljubav i tako. Ali vjerujem da je to sve normalno u braku. Izgrađujuće, sigurno. Jakove, koje su bile vaše spoznaje, što ste saznali? Pa, o ženama, odnosno od Magdalene. Da, jedna od spoznaja mi je bila da smo jedno drugom zapravo iritant. I sad, taj iritant može učiniti onom drugome nešto loše. Može ga toliko iritirati, na primjer, da dobimo crvenilo na koži, ako nas nešto iritira. A opet, može taj iritant napraviti nešto jako lijepo od nas. Može nas toliko lijepo izbrusiti da postanemo, tako reći, duhovni dragulj, odnosno biser. To mi je bilo nevjerojatno. Mislim, stvarno jesmo jedno drugom iritanti. Često joj kažem, baš si mi pravi iritant, ja sam tebi veliki, veliki iritant. Baš se iritiramo. I uz pomoć Božju jednostavno rastemo u ljubavi. Bez obzira što postoji ta iritacija jednog drugog, bez obzira što ponekad ne možemo naći način komunikacije. Ali jednostavno prihvaćamo tu osobu bez obzira kako ona je. Odnosno, što ona sada mislila. Isto druga spoznaja koja mi je bila je jako onako zanimljiva, odnosno nevjerojatna, a to je da oboje možemo u isto vrijeme biti u pravu. To mi je baš bila nekakva nevjerojatna rečenica. Kako? Ja sam uvijek tjerao mak na konac. Ili si ti u pravu ili sam ja? Nije bitno ko je u pravu, ali bitno da nađemo nekog ko je u pravu. Ići ćemo tim putem, koji je pravi put. Ne. A tamo smo zapravo saznali da možemo oboje biti u isto vrijeme u pravu. I u tom trenutku zapravo trebamo naći način komunikacije kako bi svako popustio otprilike 50% ili onaj koji se čini zrelim, odnosno onaj koji misli da je zreli, da potpuno popusti drugoj osobi. Mm-hmm. Eto. To su spoznaje koje vjerojatno još cijeli život nadograđujemo, ali evo ono što je lijepo, a to je saznati evo, da ženama treba ljubav, a muškarcima poštovanje. Nekako mi žene smo uvijek sklone davati ono što mislimo da nama treba, a muškarci ono što oni imaju i što misle da njima treba. Tako da, da možda je to neki sudar svjetova i Bogu hvala evo, da se neke stvari razotkrivaju i da u njima rastemo. Isto tako ima izazova, kao što sam rekla, u odgoju u vjeri. Magdalena, evo, dvogodišnji sinčić je ovdje i zasigurno traži jednu novu vrstu pažnje. Imate supruga, s njim izgrađujete jednu vrstu veze, a sa sinčićem morate drugačije. Pa da, baš mu treba dati dovoljno pažnje u ovoj fazi života. Kao što se kaže, prve tri su najvažnije. I evo, gledamo jedan i drugi da mu baš posvetimo u potpunosti svoje vrijeme. To nije uvijek lako, posebno zato što ja radim, pa imam određeno radno vrijeme. Isto tako se trudimo s njim, znači sve molitve koje prolazimo s njim do neke mjere proći, tako zajedno se svi pomoliti, prije jela se moliti. Idemo zajedno na misu, evo kad stignemo onda i na tu dnevnu misu, povedemo njega sa sobom i vidimo kako on zapravo sve kao mala spužvica upija i kako nas jako oponaša. I to je u jednu ruku i zastrašujuće, jer dobro moramo paziti što radimo, onda kako pričamo, sve ovaj, on oponaša. Da. I ne znam, baš mi je nekako je čudesno gledati to dijete kako raste, kako se razvija, kako to sve upija. Ne znam, posebno zapravo me zadivljuje to kako je on miran na misi. Znači tih 45 minuta, sat vremena, da on lijepo mirno sjedi u kolicima ili da je nama na rukama, da se on ne trči kroz crkvu, iako vjerujem da će to vrijeme isto doći i ne znam, to glasno neko komentiranje i tako. Ne znam, vidi kako mi klečimo, pa onda i on klekne kad je podizanje. Ne znam, čak vidi da drugi ljudi kleče kad je ono malo podizanje prije pričesti. Onda on nama pokazuje onako s rukicom da i mi moramo kleknuti. Ali mi po običaju prije nismo klečali, pa sad eto, sad klečimo. Da, i izazovno je zapravo uskladiti i tu neku posvećenost suprugu, djetetu, posao, kućanske poslove.
evo, nekako zajedno trudimo se uskočiti jedno drugome, posebno jako meni. Kad imam puno posla, da on doista tu pomogne oko svega i oko djeteta, oko kućanskih poslova. Onako, iskreno kažem, sad to ne mogu, možeš li ti, molim te, na večer napraviti ručak? I to onda tako bude, nekako se zajedno dogovorimo. Suradnja. Da, da. Da, jednostavno učimo evo na taj način i on da vidi koje su te moje dužnosti. I ja isto učim jednostavno staviti sve po strani i posvetiti se znači, svojoj obitelji. I moram priznati da je to dosta, dosta teško jednostavno ostaviti taj posao, misli o poslu, o kući, što treba još napraviti po stanu, ostaviti sa strane i sad baš sjesti sa djetetom, sa mužem i zajedno provoditi vrijeme. Mm-hmm. Velika je odgovornost i zadaća i muža, odnosno oca, u prenošenju vjere u obitelji, jer znamo da djeca posebno gledaju i promatraju što čine očevi, kako čine i u koje vrijeme i da pažljivo kopiraju svoje očeve. Pa složio bih se s tim, jer stvarno sve oponaša. Sve što god radim, da, posebno zapravo ja što radim. Ne znam zašto, ne znam kako to djeca osjete da je tata tata, mama mama. Sve znaju ne, djeca. Da, jednostavno osjete, ne znam to da li dubina glasa ili neki duhovni svijet, ja ne znam na koji način, ali stvarno posebno mene oponaša. I u dobrim i u lošim stvarima. I to je velika odgovornost. Da, stvarno velika odgovornost. Tako da se stvarno zapitam pa kakav sam ja svjedok tome malome biću. Jer to je stvarno biće koje je potrebno obraćenja. Ono još ne poznaje Boga. Možda je osjetilo Boga ili osjeća Boga na nekoj duhovnoj razini, ali još ne zna što je to, što je dobro, što je zlo. Je to usađeno u njega, ali to se treba još iskristalizirati na neki način. Tako da stvarno se ponekad osjećam nedostajan te zadaće. Da. Ono što ste vi rekli, vi ste živjeli na vjeri svojih roditelja, tako i on će živjeti na vašoj do neke mjere. Je, zasigurno će mu puno značiti i taj vaš pristup. No, znam i da živite liturgijsku godinu u obitelji, a to znam zahvaljujući društvenim mrežama. Magdalena, evo, vas sam prvo zamijetila na Instagramu da ste jako aktivni i da ste jako cijenjeni u toj jednoj zajednici koja je možda drugačije nekako diše i mi imamo možda i predrasude da su to sve neki influenceri, da su to ljudi puni sebe koji vole propagirati svoj način života, proizvode za koje su plaćeni i tako. No iz te hrpe različitih ljudi nekako vi iskačete kao jedna, pod navodnicima, obična majka katolkinja koja samo živi i svojim životom evangelizira. Pa kako je počelo pisanje bloga i kako je počeo Instagram? Pa, kad se Facebook otvorio, ja sam bila jedna među prvima u svom društvu koja je imala Facebook. Onda sam brzo nakon toga i zatvorila taj Facebook jer sam shvatila da me to odvaja zapravo od prijatelja, od bliskih ljudi. I onda sam počela više koristiti taj Instagram jer su me privlačile te lijepe slike. Nekako nema previše tog teksta, znači onako lijepo po mobitelu to, kako se na hrvatskom lijepo kaže, scrollam i gledam te lijepe slike. I dok sam bila trudna, imala sam vremena baš se onako malo intenzivnije time baviti, ali samo sam fotografirala ovako neke svakodnevne stvari. I onda kad sam rodila, shvatila sam da nemam više baš toliko vremena za, ne znam, neko intenzivnije življenje vjere u obitelji. U župnoj zajednici. Znači, neću imati više toliko vremena angažirati se, ne znam, u obiteljskoj zajednici ili pristupiti nekoj drugoj molitvenoj zajednici, negdje ići na neka predavanja i tako. I onda sam odlučila pretočiti taj svoj život kod kuće, taj molitveni, konkretno tu liturgijsku godinu, kao što ste rekli, u te fotografije i ne znam, jednostavno nešto napišem što mi je na srcu, nešto što sam osjetila nekakav poticaj u razmatranju. To sam odlučila i zapisivati ispod tih fotografija. U to neko vrijeme su se pokrenuli i blogovi, znači koje su pisale mame, koje su imale nekog vremena određeno kod kuće, željele su se baviti nečim drugim, pa sam onda onako ja razmišljala isto o tome
Pričala sam s Jakovom, pomolili smo se za to da vidimo što ćemo odlučiti i onda smo odlučili da krenem i u to. Kao pisat ću ono o čemu znam, a to je to kako biti mlada supruga, mlada majka koja se trudi aktivno živjeti ono što vjeruje. Jako mi je to puno pomogao s ove tehničke strane. Znači, on se brinuo i o dizajnu, o izgledu stranice tog bloga. On mi je uvijek komentirao, ova slika ti je dobra, nemoj ovo staviti, ne znam, dobro je to što si napisala. Onako uvijek me podržava, a ja tražim njegovo mišljenje kao netko objektivni ko će mi reći kako će to, ne znam, kod publike onako rezonirati, kakav će odjek imati i tako. I to se eto pokazalo uspješnim zato što su me mame osnivačice jednog portala baš za majke. One su me primijetile i tako su me pitale za suradnju. Ja sam pristala. To sam isto razmišljala, bi li pristala ili ne bih, zato što sam znala da je to malo drugačiji svijet od onog u kojem ja živim i to društvo u kojem se ja krećem. Ali nekako smo razmišljali, ako vi ja, pa doći ćemo do neke šire publike, pa barem ako jedna osoba odluči se moliti ili, ne znam, počne razmišljati malo više o tom svom odnosu s Bogom ili da treba početi čitati Bibliju, pa evo, to će nešto značiti. I tako zapravo sad u zadnje vrijeme fokusiram se samo na Instagram jer nemam uz posao baš vremena za pisanje bloga. To još onako sve stoji, iako su mi i u glavi i na papiru već neki tekstovi, ideje, da, ali evo, znači fotografiram sama ili Jakov fotografira. Isto tako smo se dogovorili da Josipovo lice nećemo pokazivati na društvenim mrežama, znači da ćemo njega pokušati zaštititi, barem s te neke strane. I evo, nekako zajedno želimo zapravo evangelizirati. Mene je uvijek to privlačilo, ne znam, kako Amerikanci to rade. Znači, od početka moga obraćenja ja sam imala osjećaj tu u Hrvatskoj nitko ne razmišlja na taj način. Ja sam uvijek slušala te strane neke predavače, neke strane vide, pa onda kad sam postala mama, te strane mame, blogerice, kako one znači, žive tu vjeru, uvijek sam to istraživala. Bilo mi je onako to baš nekako lijepo i htjela sam pokazati zapravo da i katolici, pogotovo mlađa generacija, da smo skroz zapravo normalni, da živimo kao i svi drugi ljudi, samo eto u svojoj toj svakodnevici pokušavamo gledati to nešto nadnaravno kako nas Bog i odgaja i vodi kroz život zapravo. Sigurna sam da to puno znači jer kažem, vaše korisničko ime je Mama Plesa, je li tako? Tako je, da. Evo, svi koji žele pratiti vas da znaju. Ipak se tu izdvaja nešto, to je ona posebna radost kojom evo, čovjek čak i preko slike može zračiti i nekim kratkim popratnim tekstom možda nekome nekako osvježiti dan, ne samo u smislu ono self-help, one samo pomoći koje donose možda neke druge influencerice, kako to kaže, ili ne znam, hrvatsku riječ trebamo naći, jer to nije dovoljno. Naći dubinu nekakvu u tome, to je ipak nešto što samo Bog može dati. A evo, hrabrost je izići iz svojeg komfora, iz svog doma i otići među druge i iznijeti im nešto svakodnevno, nešto moderno, a opet u ruhu kristoliko ili nešto što ima dublju poruku. A još je jače to što zapravo vi radite zajedno. Znači, vi niste samo tehnička podrška, nego vjerujem i duhovna, ali tu su sad i neke nove ideje, novi dizajni ili tako Jakove koje sad radite zajedno. Da, radimo na novoj stranici, sa novom Instagram profilu. Smijemo spomenuti. Zove se Magnificat Design. Magnificat zbog gospe, veliča. Smo dali to ime i takav je i logotip isto u tom smjeru, jer nas majka Marija uvijek pratila svojim zagovorom, uvijek je bila tu negdje, baš kao prava majka. Pa tako i onda i tražimo isto na tom profilu, tražimo kako bi evangelizirali druge ljude na neki jednostavan način, neki malo moderniji način, da bi bilo pristupačno ljudima. A opet da se ljudi mogu zapitati, odnosno da mogu imati kao neko kratko razmatranje.
da se zapitaju tko je stvarno, na primjer, Isus Krist za mene? Tko je taj čovjek koji je došao u Jeruzalem koji je za mene umro na križu? Vrlo osobno da bude. Da, da, znači stvarno vrlo osobna pitanja i vrlo osobni tekstovi da ljudi shvate da je taj Isus Krist stvarno živio, da je stvarno krvario za nas, stvarno uskrsnuo za nas, da je to sve stvarno, da to nije negdje tamo, nego da je to ovdje. Da se to stvarno dogodilo u povijesti da on sada ovdje. Tako da i prema tome želimo nekako prilagoditi sam dizajn stranice. Tražimo nadahnuća naravno od Boga, molimo se i kroz razmatranja tražimo i koji bi tekst napisali. Mm-hmm. U samu sliku. To nije uvijek lako, ponekad to traje par dana, pa razmišljamo je li bi ovo, je li bi ono. Da, nije uglavnom uvijek. Svakodnevna previranja, treba ipak sa Bogom živjeti kad se rade takvi svakodnevni projekti koji su zapravo i velika odgovornost. Znači, čim je velika odgovornost i na vama je da morate biti duboko ukorijenjeni u Bogu. Da, trudimo se zapravo da nam to ne bude sad nešto što moramo. Uh-huh. Znači, jedan i drugi radimo, imamo svoju obitelj i to uvijek mora biti na prvom mjestu. Znači, naš odnos s Bogom, nas dvoje, naša obitelj, onda sve ostale dužnosti i posao i dom. A ovo je nešto, ajmo reći, trenutno usput. Mi bi voljeli da to preraste u nešto više, ali evo koliko možemo. Nekad se žrtvujemo pa ostanemo malo duže i budni na večer i tako. Evo. Dajete se. Da. Još sam htio samo dodati da to isto vidimo kao Boži blagoslov, taj Magnificat dizajn. Iz razloga što su mi htjeli tako nešto pokrenuti već zadnjih 2 godine. Nikako naći vremena za to. Čak ni za vrijeme tvoje trudnoće, ni porodinog. Nikako naći vrijeme za to. I osjetili smo u srcu da nije vrijeme za krenut s tako nečim. Ja sam već počeo unaprijed fotografirati, stavljati neke natpise na te slike. Pokušao sam praviti neke dizajne, ali nisam to stavljao na internet. Nego tek toliko da vidim da li stvarno Bog želi da mi budemo kreativni na taj način. Mm-hmm. Da ga slavimo na taj način, da ga evangeliziramo na taj način. Ja sam to pokazivao Magdaleni i dobivao neki feedback, isto hrvatska riječ. Povratna informacija. Da, od nje. I tako nekako smo kroz molitvu i kroz razmišljanje, promišljanje došli zapravo do te neke ideje koje danas je započela. I neka prerasta i dalje. Mi ćemo evo moliti za vas i naravno evo želimo vam da budete hrabri i da i dalje nastavite s Gospodinom u ovakve avanture. Hvala vam što ste bili naši gosti. Evo, zadnji šećer na kraju ove sezone i naravno Boži blagoslov vaše obitelji. Hvala. I vama hvala, dragi gledatelji, što ste proveli cijelu ovu sezonu s nama. Vrijeme je za malo ljetnog odmora. Do tada ne zaboravite, na vama je moliti se, ukorijeniti se u Gospodinu i evangelizirati svijet. Boži blagoslov i doviđenja.